voza, Split čarobnjak iz Oza, dokle taj glupi džoker. Srbi su jako pametan narod i svi koji u Srbiji žive treba baš od Srba, od domicilnog naroda da dožive svoje prosvetljenje i da vide da je moguće biti demokrata i da Srbi ne misle crno-belo, nego imaju i treću dimenziju, da shvataju kako je važno čuti suprotno mišljenje. I sneg pada pre Božića, pada čovek, posle pića, pada duša od mora. I noć pade, kad je zora. Ja sam u početku protesta dolazio zbog govornika, ali ono što me je vremenom zadržalo ovih 6 meseci je ono što ja vidim kao svrhu protesta. Za mene svrha ovog protesta je promjena svijesti kroz našu promjenu ponašanja, a naša promjena svijesti će dovesti do promjena ponašanja državnih službenika koje nazivamo vlast.